tako izgleda otmjeno, to je pravo savršenstvo za dan. Ja znam da kada vidite ovako ekskluzivne proizvode, vi prvo pomislite na što ćete to nositi, jer su otmjeni i zaista su ekskluzivni, ali vi to možete nositi za dan, jer vi možete ovo kupiti posebno, svaki komad nakita. Samo privjesak, samo naušnica, samo prsten. Vi kreirate svoj set. Kupite ono što volite nositi. Možete crvene naušnice, možete zeleni prsten, žuti privjesak. Na vama je kako ćete kombinirati, ali sada je vrijeme da se poigrate sa ovim jesenskim bojama, zar ne? I imamo čiste kristale. Emporia Kristalića je proizvodnja u New Yorku, dakle mi imamo tvornicu kristala u New Yorku i ovo su posebni kristali ovdje u Hrvatskoj, možete ih naručiti samo na Domi TV. Ja se nadam da ova posljednja četiri seta, odnosno četiri mogućnosti su za privjeske. Dakle, naušnice i prstenje imamo nešto manje, više, Jelena, više. Dakle, obratite pažnju, ostala su samo tri privjeska na lančiću. Sve ostalo, naušnice i prstenje, imamo u malo većoj količini. E, ali za ova tri privjeska na lančiću, kojih ja favoriziram, imamo samo tri. Jedan zeleni, jedan crveni, jedan žuti. Tri kristala plemenita, koja kažu da su zaista, zaista za jesen. Apsolutno savršene boje. I to vam može otkloniti blokade. Dakle, vrijeme je da sada očistite ovaj ljetni nakit, jer vi znate da vam kristali nakupljaju energiju i potrebno je da povremeno mijenjate nakit, da mijenjate stare proizvode i da zamijenite sa novima. Mi smo ovo dobili novo ovu noć i ujutro prije 6 smo raspakirali sve pakete i posložili. To vam premjerno pokazujem u Hrvatskoj. Nove ultimativne Emporia kristale, čija je proizvodnja u New Yorku i dakle ne možete ih naručiti preko interneta. Šteta, ali to je mi smo u prednosti, jer mi vam prvi nudimo ovako nešto malo, malo drugačije od onoga što ste navikli vidjeti po prodavaonicama. Dakle, koji je odgovor na vaše pitanje? Da li želite nositi Emporia kristale koji možete kupiti samo ovdje? Da li želite biti jedinstveni? Da li želite naglasiti vašu osobnost i individualnost? Ha? Ja ću vam postaviti po jedan privjesak u call centru. Rekli smo naušnice i prstenja, imamo nešto malo više. 314-29 je kod. Dragi gledatelji, svi plaćate zadnju cijenu 55 kuna. To je zaista minimalna cijena. E, a sada idemo dalje. Idemo na žutu narukvicu, lijepu. Vrijeme je za zlatnu kolekciju. Dragi gledatelji, znam da s nestrpljenjem čeznete za ovim prekrasnim prstenima. Sada ćemo vidjeti nešto malo više trendi za muškarce i za žene. Idemo približiti sliku. Dakle, ovo što sada vidite, to je jedna lijepa narukvica, žuta pozlačena, 18 karatna. Zlatna kolekcija, ljeto, jesen 2017. Dakle, ovo nisu kristali, ove male kuglice su izrađene od pozlate. I 1369 kuna joj je vrijednost. Jako skupa narukvica, to je ekskluziva. Za 249 kuna spustili smo cijenu maksimalno. E, a da vidimo što možemo učiniti što se poklona tiče za vas. Sada, pogledajte ovo. Pokazat ću vam jedan prsten srce u srcu. I jako lijep prsten. Koliko plaćaju za ovaj prsten prilikom poluzeća? Poklon, kaže Jelena. E, ali ja imam još jedan poklon koji vam mogu poslati na vašu kućnu adresu ako želite ovu narukvicu. U pitanju je zlatna kolekcija. Jeste li vi svjesni da za 249 kuna dobivate dva prstena i jednu narukvicu i to u žutoj moćnoj pozlati, ali imam ih samo 7 za sve one koji vole luksus. E, ali nisam zaboravila na one koji vole lančiće, pa ću vam ja ponuditi još jedan poklon koji imam na zalihi, a to je ovaj privjesak na lančiću i to je jedan lančić kojeg možete nositi na dekolte ili uz vrat. Možete ga podesiti, zaista je dugačak, onako baš kako vama odgovara. E, ali samo jutros, zato što je četvrtak, možemo i bolje s cijenom. Bam! 187 kuna. Vi dobivate 4 proizvoda, predivna cijena. 4 proizvoda, 18 karatna žuta pozlačena.
jedan lijepi efekt. Dakle, idemo vidjeti malo ove prstenje. Prvi je klasičan zaričnički, a drugi srce u srcu koji simbolizira ljubav. Za sve romantičare koji traže srodnu dušu, ali vi, dragi muškarci, za 187 kuna imate 4 poklona za vašu suprugu, za vašu kćerku. To je zlatna kolekcija, najsličnija zlatu. Privjesak, lančić, jedan prsten, drugi prsten i narukvica. 5 proizvoda za jednu cijenu, dakle ne 4, jer ovdje imate i privjesak s lančićem. Ne samo lančić, nekada smo imali u ponudi samo lančić, ali ovoga puta otišli smo korak dalje. Dakle, ponudit ćemo vam i privjesak u dizajnu bijeloga opala, najčišći ikada. Translucidan, pogledajte kakvu strukturu ima, izgleda zaista kao dijamant. I savršeno se uklapa sa ovim prstenom, lijepa se, jedan lijepi set, lijepa kolekcija, jako, jako zanimljiva. Imate 5 proizvoda za 187 kuna, pa sad si vi to podijelite. Dobit ćete neku minimalnu cijenu od 35 kuna. Nema greške. Kada je zlatna kolekcija u pitanju, nema greške. Dakle, za muškarce i za žene jedna lijepa narukvica. Prsten za sve one koji iščekuju veliki dan. Ovaj lijepi može biti za svaki dan. I naravno, privjesak sa lančićem koji je moderan, new age. Poseban dizajn bijeloga opala, najčišći ikada. Sa ovim lijepim efektom u nekoliko boja. I zadnja šansa je ostala za ovu zlatnu kolekciju. Zadnja šansa, 9 sati 22 minute, ali ja imam još proizvoda za vas. Ne za ovakvu cijenu ovoliko proizvoda. Dakle, vi ovdje dobivate 5 proizvoda za 187 kuna. Ovo je bijeli dizajn opala. Dizajn bijeloga opala koji ima visoku energetsku vrijednost. Dakle, energetski proizvod, uzbudljiv, sa posebnom pozlatom, estetski je vrlo privlačan upravo zbog ovog sjaja. Svaki komad sam po sebi je dovoljno efektan i dovoljno moćan, a sve zajedno bomba. Dakle, ja ću vam još jednu ovakvu zlatnu kolekciju staviti u našem call centru. S43819 je kod. Čestitam od srca ako ste odlučili naručiti ovu lijepu kolekciju. E, a sada je došlo vrijeme za našu promociju. Nešto što ste dugo očekivali, sasvim novo u našoj ponudi, mačje oko, a pogledajte kako. Vrlo masivno, mačje oko, odnosno krizoberil, kažu da je ovo anđelska kolekcija, upravo zato što je mačje oko odličan talisman. Štiti vas od loših energija i kažu da donosi sreću, ali i zdravlje, dobro zdravlje. 729 kuna mu je početna cijena, to nije mala stvar, ali 105 kuna je malo. 105 kuna je lijepa ponuda. Za mače oko, ovako veliko, masivno, ali vi imate mogućnost izbora, vidjeli ste na ekranima. Imamo i zeleni, imamo i plavi. To su tibetanski krizoberili, tibetansko mačje oko, po prvi puta u Hrvatskoj sada u tri ove lijepe jesenske boje. Dakle, ako želite nešto iz Tibeta, ovo je jedan unikatan brand, to je nova kolekcija, apsolutno šarolika, vidite, dinamična, iz Tibeta, ima prekrasnu energiju i umirujuće energetsko djelovanje, vrlo, vrlo ekskluzivan proizvod. Dakle, drage dame, to je zaista fini nakit. Šteta što ih imam 14. Imaju ove lijepe boje, to je zarođene u znaku lava i djevice. Može vam zaista, zaista otvoriti sve čakre i sve blokade koji su vam spriječili put prema vašem uspjehu. Zadnjih 11 mogućnosti imam da kupite ovaj tibetanski proizvod koji ima vrlo snažnu energetsku moć i ove tri boje koje se ne mogu usporediti sa niti jednim prstenom. Ja bih jedan samo, evo, skinula možda, hajdemo vidjeti, može plavi, evo za Jelenu plavi, ja mislila sam zeleni pokazati, zeleni je moj omiljeni, ali ona kaže da želi vidjeti plavi malo pobliže. Pogledajte kako se ova linija presjava sa lijeve na desnu stranu. Ima ovaj lijepi ovalni oblik sa lijeve i sa desne strane optočenje sa kristalima koji su tibetanski kristali, apsolutno hit, ikada, nikada nećete ovo pronaći kod nas u prodaji, ovako u otvorenoj prodaji na tržištu, zato što su zaista specijalni i ekskluzivni. Dakle, za ovo zaista treba imati koncesiju i
to su posebni proizvodi koji se ne mogu usporediti s ničime. Ali hajdemo vidjeti mi ovaj moj omiljeni zeleni, svijetli, smaragdni. Smaragdni ili peridot? Nisam sigurna. Vrlo tražena zelena boja, favorit, kaže Gregor. Vratili smo ju u prodaju, ali evo, zaista najsvjetlija zelena boja ikada, koja ima veliku snažnu moć. Hajde, pogledajte sva tri ponovno, jer vi naravno možete naručiti i više od jednoga. Ne znam da li ćete više imati prilike za ovo predivno mačje oko, zaista. Ono što je bitno, to je iz Tibeta. Snažan, emotivan, ima rozu pozlatu, koja se meni najviše dopada. I samo dvije šanse da nosite ovako jedan egzotičan materijal i egzotičan brand. 8687 je kod. 105 kuna plaćate, možete naručiti više od jednoga. Naprvo pokušajte barem, evo, besplatno možete isprobati, dajem vam 30 dana garancije. Ako vam nešto ne odgovara, svakako ga možete vratiti i dobit ćete novac natrag. 9 sati i 26 minuta je, imamo 10 minuta. Možete nazvati za prethodne akcije, aukcije i pitati da li je upravo ono što niste bili sigurni još uvijek dostupno, jer ja sad trenutno ne znam što je rasprodano, a što još imam u ponudi. Dakle, znate što, dragi moji gledatelji, mislim da je ovo zadnja, da su ovo zadnje šanse da kupite proizvod iz Tibeta. Ja ću vam po jedan još od ovih prstena ostaviti u call centru, kod je ovaj koji vidite na vašim ekranima. 8687, najegzotičniji prsten ikada, najmasivniji ikada, a mi idemo dalje. Ok, znate što, idemo sada na vaš omiljeni privjesak. Imali smo jučer jako veliku potražnju, pronašla sam ih još nekoliko ovu noć, mi sve radimo noću, jer tijekom dana dobivamo vaše mailove i poruke i zaista pokušavamo nekako da vas usrećimo. Ovo je križ iz Vatikana. Jedan križ koji zaista, evo, za 65 kuna može biti vaš. No, dragi gledatelji, nula profita što se nas tiče. Ovo su zadnje zalihe iz Vatikana, 25. Dakle, blagoslovio ih je Papa iz Bazilike Svetoga Petra. Jedan model koji se ne može usporediti sa niti jednim križem kojeg smo do sad imali prilike u prodaji. Jučer smo imali bijelu pozlatu. Zvali ste i pitali da li možete dobiti žutu pozlatu. I samo danas predivna velika premijera žute pozlate ovdje na mojoj ruci, sa ne samo privjesak nego i lančić. Dakle, žuta i bijela pozlata sa ovim kristalima koji stižu iz Vatikana je apsolutno nevjerojatno. Dakle, ovo je blagoslovljen proizvod, križ koji simbolizira životni stil za sve one koji zaista hitno trebaju pomoć. To je energetski križ. Ja se nadam da ste upravo na našoj vezi, jer ovo je velika premijera žute pozlate i križ koji ima dodir Pape. Dakle, iz Vatikana je stigao preporučeno. To je nešto što smo mi ekskluzivno tražili za Hrvatsku. Naravno, blagoslovljeni križ se ne može naći u prodaji, zato iskoristite ono što vam mi nudimo, jer ovakvi križevi koji su blagoslovljeni je zaista pravo blaženstvo imati u Hrvatskoj. 6 šansi, ja vam garantiram. Ja svoj križ imam, ja sam vam to jučer rekla, imam bijeli pozlačeni. Dakle, ovo sniženje nije sigurno za mene, to je za vas. 5 cm veličine, 45 cm dugačak lančić, no lančić ovdje nije važan. Važan je križ. Možete kupiti više od jednog. Jedan držite u Bibliji, jedan nosite oko vrata blizu srca, u automobilu za vašu djecu. 5 ovakvih križeva imam još uvijek iz Bazilike Svetoga Petra u prodaji. Znam da je to malo, ali dragi moji gledatelji, Gregor je pregovarao za vas i to je zadnje što smo dobili, to je nevjerojatna mogućnost da nosite blagoslovljeni križ iz Vatikana, evo, zaista. Imate i dalje mogućnost kupiti više od jednog, žutu pozlatu za sve vas koji volite malo upečatljiviji križ, žutu pozlatu ako ste skeptični sa bijelom pozlatom, ja znam da je žuta pozlata, žuto zlato, nekako
možda više nosivo, zato što ste navikli, to je prva pozlata, prvo zlato. Koje se, dakle, Kleopatra se kupala u zlatu. A bijelo je nastalo nešto kasnije, ali bijelo je puno kompleksnije, bijelo je puno skuplje, moram vam priznati. Bijela pozlata ili žuta pozlata sa lančićem iz Vatikana. Ovo mi je neopisivo zadovoljstvo da vam predstavljam nešto ovako što je moguće kupiti samo na Domi TV. I svi smo ovdje, evo i moj kamerman i Jelena urednica i svi iz produkcije kažu da je ovo zaista, zaista predivno i da smo počašćeni što vam možemo ponuditi križ koji ima blagoslov iz Vatikana. Dvije šanse. Jedna. Samo još jedna. Samo još jedna posljednja šansa za žuti pozlačeni križ. Samo još jedna posljednja šansa za bijeli pozlačeni križ koji ima lijepe kristale iz Vatikana. Pravi kristali, osvježavajući, energetski. Dakle, križ na lančiću za 65 kuna i 33 lipe. 8232 je kod. Nema greške. Ja vam garantiram da je to posljednji put da dobivamo križeve iz Vatikana. Znam da je šteta, ali što se može, dakle mi činimo ono što je u našoj moći da vam se nekako približimo i da vam pomognemo. I dugo vremena, jučer smo imali bijeli pozlačeni križ iz Vatikana, a prije toga je to bilo jako, jako davno, negdje mislim oko Uskrsa. Naručite, pokušajte, dajte si vremena, imate 30 dana garancije, ako se ništa ne dogodi možete ga vratiti. Ja ću vam još jednom ostaviti u call centru, 8232 i dalje može biti vaš, ali pazite samo jedan. E, a sada slijedi naša ponuda mjeseca. Imam prsten za svaki dan za cure koje vole nešto lijepo, za svaki dan za fakultet ili za posao. Tri prstena u jednom. I ovaj dizajn, novi dizajn, moderan, jesenski dizajn. Ponuda mjeseca, ja vjerujem da će cijena biti zaista, zaista ekstra i top. 479 kuna moja početna cijena, no to nije ništa u od 49 kuna. Nemoguće. To je minimalna cijena za ovaj predivan New Age dizajn Naki 21. stoljeća. Pogledajte kako je simpatičan i izazovan. Apsolutno atraktivan model. Tri prstena u jedan za kraj naše emisije i količina se smanjuje. Nazovite broj na dnu vaših ekrana, učinite to brzo, jer tri prstena u jedan po prvi puta ovakav model koji je dostupan u galeriji Nakita. Zašto ne? 30 dana garancije. Pogledajte ove linije koje su optočene u kristalima. Interesantne, savijaju se u luku, imaju jedan poseban pregib, čak tri ovakve zanimljive linije koje su kristalizirane. Kažu, ovo se zove kristalni prsten. No, ono što nas zaista oduševljava je ova cijena. Ponuda mjeseca. Za 49 kuna možete nositi prsten predivan 3 u 1. Predivan novi dizajn koji ćete vidjeti samo danas. Nažalost, imam ih još 20. Lijepa, žuta, pozlata. Kolekcija koja ima elegantne kristale. I ono što je super, iskoristit ćete ovu cijenu maksimalno jer ju možete, evo možete ga nositi svakoga dana od 0 do 24 sata. Dakle, nema onako samo već za večer, nije samo za jutro, nije samo glamorozan, on je apsolutno elegantan za dan. Dakle, jedna cijena koju ćete maksimalno iskoristiti, elegantni model, materijal je postojan, materijal je vrlo zahvalan, čvrst i kao što vidite ima poseban zaštitni premaz, nema svaki proizvod ovdje zaštitni premaz, niti ćete u prodavaonici naći proizvode koji imaju zaštitni premaz koji štiti da se ne ošteti od losiona za tijelo ili parfema. To je jako važno, pogotovo kada kupujete pozlate, a ne zlato. Dakle, ovo je pozlata koja ima zaštitni premaz da se ne zaštiti, da se ne ošteti, gledam ga kako je efektan. Budite strpljivi s našim call centrom. Ukoliko ste lini, jedan prsten je... Ja ću ga staviti na ruku Jelena ako može, da oni vide kako to izgleda u stvari na prstu, na osunčanom tenu i kako može izdužiti vaše prste, liniju prsta. Dakle, može zaista, zaista izdužiti i učiniti elegantnim. Zašto? Zato što ima taj dizajn 3 u 1. Budite strpljivi s call centrom. Ako niste na vezi, pokušajte... Nazovite jer imam ih zaista sve manje i manje i bila bi prava šteta da ne pokušate jer ako imate malo deblje prste,
ovo može učiniti svaki prst elegantnim. I veličinu imamo još uvijek po vašoj mjeri. Dakle, to je na vaš zahtjev i po vaš ručno rađen prsten po vašoj mjeri. Još uvijek imamo sve veličine. No, imam samo tri. Tri imam u ponudi, to je ograničeno izdanje. Planirana proizvodnja, planirana proizvodna serija je svega 50 primjeraka u Hrvatskoj. No, mi smo ih imali nešto manje, jer, nažalost, planirano je bilo 50, ali dobili smo ih, čini mi se, 25. Ovaj nam još ostaje. Tri ih imam. A ja vam za kraj želim pokazati još sat. Jedan lijepi sat, švicarski dizajn. Evo, samo da ga stavim ispravno. Idemo ga vidjeti, jer to je zadnji proizvod u našoj emisiji. Dakle, ovo je postojani materijal, suvremeni izgled. To je prestižni sat, model Jaguara. I to švicarski model. Da vidimo sniženje za ovaj sat, jer ovo je nevjerojatna prilika. 148 kuna i 99 lipa. Za sat, švicarski izgled, švicarski model. I to model Jaguara sa rimskim brojkama, to je nevjerojatno. Mislila sam da ga nećemo stići pokazati danas i cijelo vrijeme čekam, ali budući da je došao kraj emisije, možete ga kupiti. Dakle, zadovoljava vašim zahtjevima. Materijali su 18 karatna pozlata s elementima aluminija, vrlo sitni, nevjerojatan. Estetski je vrlo privlačan. Estetski, dakle, jedini sat u kojem vidite i mehanizam unutra. Dakle, to je model Jaguara. Odlično stoji na ruci za muškarce i za žene. Ali imam i tri prstena i dalje za 49 kuna i 99 lipa. Ovaj predivni sat je ograničeno izdanje. Kućište je pozlačeno. Jedini sat gdje vidite bateriju sa stražnje strane. To je model Jaguara. Dakle, izgled Jaguara. Predivno limitirano izdanje u Hrvatskoj. Švicarski model. Pogledajte kakvo je kućište. Vrlo je neuobičajeno. I ovi prekrasni rubovi su zlatni, odnosno pozlačeni 18 karatnom žutom pozlatom. Ovaj predivan sat vidite samo danas. Nažalost, ih imam malo. To je švicarski model, model Jaguara. Model Jaguara sa rimskim brojkama. Postojani materijal, suvremeni izgled, prestižni sat, model Jaguara i to švicarski model. Švicarski model, čiji su rubovi, kao što vidite, debeli, žuti, pozlačeni, 18 karatni. Sa ovom, što se događa u ovom trenutku? Da li i... Izgleda li vaš namještaj istrošeno, dotrajalo i zastarjelo? Jedete li i pijete dok ste na trosjedu i ponekad napravite nered? Ostavljaju li djeca ili kućni ljubimci prljave tragove po vašem namještaju? Već je vrijeme da obnovite izgled svog dnevnog boravka, ali ne želite potrošiti puno novca. Onda je pravi trenutak da vam otkrijemo inovativno rješenje kojim ćete obnoviti i zaštititi svoj namještaj. Predstavljamo vam Sharp Fit elastične preslake za namještaj. Pokušali ste prekriti svoj namještaj raznim prekrivačima i dekama, ali to jednostavno ne funkcionira. Oni klize i padaju, gužvaju se i naboraju, pa zbog njih vaš trosjed izgleda jeftino. Klasične preslake za namještaj se obično teško namještaju i nikad ne stoje lijepo, bez obzira na to koliko se trudili. A za tapeciranje ili kupnju novog namještaja potrebno je puno novca. Zaboravite na staromodna rješenja koja ne pružaju željeni efekt. Uz pomoć Sharp Fit elastičnih preslaka obnovite i zaštitite svoj namještaj. Transformira ovakav trosjed u ovakav, ili ovakvu fotelju u ovakvu, i ovakav dvosjed u ovakav. U samo nekoliko sekundi možete promijeniti izgled svog doma, i to puno povoljnije nego da kupujete nov namještaj. Najbolje od svega je to što Sharp Fit elastične preslake štite vaš omiljeni namještaj i održavaju ga u savršenom stanju. My 5-year-old daughter loves to have a snack or a drink of juice while sitting on a couch watching cartoons. Sometimes she leaves a smudge on the sofa, and quite often she spills something. Sharp Fit is perfect because it looks good, and more importantly, protects my sofa from these little messes and spills. When I need to, I can just take it off, wash it, and put it right back on in just seconds. This product is a practical solution for protecting my sofa, and I love it. U čemu se krije tajna koja čini Sharp Fit preslake za namještaj tako jedinstvenima? Prvo,
Svaka preslaka je proizvedena u Italiji od kvalitetnog dugotrajnog materijala s visokim udjelom pamuka i otporan je na izvlačenje niti. To znači da je istovremeno super mekan i super izdržljiv. Drugo, ono što daje elastičnost preslaci je inovativna tehnologija elastičnih niti koje su ušivene direktno u tkaninu. Ove niti se lako rastežu, čak dvostruko od svoje veličine, tako da preslake odgovaraju gotovo svim vrstama i veličinama namještaja. Sharp fit savršeno pristaje svaki put. My favorite sofa is worn out. I don't want to spend all that money on a new one. With Sharp Fit furniture cover, I don't have to. Simply, my living room looks like totally new. Sharp Fit preslake za namještaj se jednostavno namještaju i ne zahtijevaju nikakav alat ili poseban talent za dekoraciju. U samo nekoliko minuta sami pretvorite svoj trosjed od izbljedjelog i dotrajalog u nov i atraktivan. Sharp Fit preslake za namještaj rastežu se dvostruko od svoje veličine, pa savršeno odgovaraju svakoj standardnoj veličini trosjeda, dvosjeda ili fotelje, kao i kutnim garniturama klasičnog i modernog oblika. Samo pogledajte kako je jednostavno postaviti Sharp Fit preslaku za namještaj na trosjed u tri jednostavna koraka. Prvi, koristite etiketu proizvoda za pozicioniranje na sredini, zatim pravilno postavite rubove koji idu na uglove naslona. Drugi, prijeđite na naslone za ruke i dio za sjedenje, pokrivajući donji dio trosjeda. Jedinstveni dizajn će vam omogućiti da rasteknete tkaninu i stavite je ispod sjedećeg dijela. I treći, odmaknite se i poravnajte Sharp Fit preslaku kako bi se uvjerili da dobro prijanja uz vaš trosjed. Najbolje od svega je to što se na isti način namješta na dvosjed i fotelju. Pogledajte kako izgleda na fotelji, bilo da je klasičnog ili modernog dizajna. Zahvaljujući elastičnim nitima koje su ušivene u tkaninu, materijal je visoko elastičan i prijanja lako i glatko. To je to! Novi trosjed, dvosjed ili fotelja za manje od minute. Sve što je preostalo je da sjednete i uživate u novom izgledu svog namještaja. We moved into this house about a month ago. And I have this couch, it's in great shape and I love it. But it just didn't look right in our new home. And I looked into getting it reupholstered, but it was a ridiculous amount of money. And then we found Sharp Fit. It was easy to put on, fit like a glove, and the whole thing took just about a minute. And now our old couch looks brand new. We've tried slip covers, but they never quite fit, and it just looks terrible. Sharp Fit looks like it was custom designed for our couch. It fits perfectly. My favorite part is that if my daughter spills something, I can take it off and I can put it in the washer. Vrijeme je da operete svoju novu Sharp Fit preslaku za namještaj. Nema problema. Sharp Fit preslake pereve su u perilici rublja. Jednostavno skinite preslaku i ubacite je u perilicu. Vaš život je upravo postao mnogo jednostavniji jer nikada nećete morati brinuti o izlizanom, poderanom ili zastarjelom namještaju. I za razliku od klasičnih preslaka koje su većinom komplicirane za postavljanje i imaju dodatne kopče ili poveze koji nikad ne izgledaju dobro, vaša nova Sharp Fit preslaka za namještaj postavlja se za samo nekoliko sekundi jer je napravljena od super rastezljive tkanine koja se savršeno prilagođava bilo kojoj vrsti trosjeda, dvosjeda ili fotelje. I have a dog. He's part of the family. But when we come back from a walk in the park, he jumps up on the sofa and can leave muddy paw prints, not to mention all that shedding hair. With my new Sharp Fit furniture cover, I don't worry anymore. You can easily take it off, shake it off, or wash it in a washing machine. Izgleda li vaš namještaj istrošeno, dotrajalo i zastarjelo? Jedete li i pijete dok ste na trosjedu i ponekad napravite nered? Ostavljaju li djeca ili kućni ljubimci prljave tragove po vašem namještaju? Već je vrijeme da obnovite izgled svog dnevnog boravka, ali ne želite potrošiti puno novca. Onda budite spremni da ovaj stari trosjed pretvorite u ovo. Ili ovaj stari dvosjed u ovo. A kako bi bilo da ovu staru fotelju pretvorimo u ovo? Sve što vam je potrebno je jednostavna transformacija vašeg namještaja uz pomoć inovativnih Sharp Fit elastičnih preslaka. U čemu je tajna koja čini Sharp Fit preslake za namještaj jedinstvenima? Prvo, svaka preslaka je proizvedena u Italiji od kvalitetnog i dugotrajnog materijala.